Nećemo ga podržati, dakle nećemo glasati za. Mi smo uz taj prekršajni zakon dali dva zaključka. Zaključci se odnose na dvije stvari. Jedno je pitanje kaznenog sankcioniranja, promocije ustaškog, četničkog, nacističkog ili fašističke ideologije. Dakle, tražimo da vlada u narednim mjesecima i propiše kazneno djelo koje se tiče, dakle, promocije fašizma, ustaštva i ostalih zločinačkih ideologija. A druga stvar koju smo tražili, tražili smo da se u potpunosti dekriminalizira siromaštvo. Kao prvo, da se, dakle, izbaci, u potpunosti izbriše prekršajno djelo kažnjavanja, prosjačenja i takozvane skitnje, jer je to doslovno zapravo gonjenje, prekršajno gonjenje ljudi koji zbog materijalne situacije su izloženi zapravo i primorani na prosjačenje ili skitnju. I niti jedna više normalna država u Europi to nema. Tako da i mi to moramo riješiti. Druga stvar koju smo također tražili je da se prestane kažnjavati prostitutke. Jer mi smo jedna od dvije zemlje u cijeloj Europskoj uniji koja kažnjava isključivo prostitutke, a ne kažnjava klijente. A velika većina zemalja u Europskoj uniji je prestala kažnjavati prostitutke za prostituciju, a kažnjava isključivo klijente. Jer je to zapravo i i rodno pitanje, ali to je i socijalno pitanje. No. I to su dva zaključka koje smo dali. U slučaju da kad bi se oni usvojili, došlo bi do noveliranja ovog zakona u potpunosti, ne samo u smislu kazni, i tada bismo u sljedećoj iteraciji takav zakon podržali, ovakav ne možemo. Također želim reći da smo mi tražili i povećanje kazni za promociju kockanja. Hrvatska je zemlja sa najvišom stopom ovisnosti o kocki, a kazne u tom zakonu za promoviranje kocke klađenja i tako dalje su bagatelne. Tražili smo da se povise, amandman je odbijen. Također smo tražili da se povise kazne za prodaju alkoholnih pića maloljetnicima mlađim od 16 godina, dakle radi se o djeci. Kazne su također bagatelne, jel? I smatramo da ako se želimo uloviti u koštac sa tako ozbiljnim društvenim problemima kao što su alkohol kod djece, kao što je kocka, da onda i kazne moraju biti primjerenije. Tražili smo, dakle, da se taj maksimalni raspon od 700 eura do 4000 eura primijeni i na kocku i na prodaju pića djeci.